Kao zemlja koja je prošla dug put u pregovorima, a pritom zavrijedila status članice, Hrvatska je htjela ne htjela apostrofirana kao lider među zemljama bivše države koje žele Uniju. I dok su neki političari izrazito regionalno orijentirani, drugi pak u tom pristupu iščitavaju modele iz prošlosti. U međuvremenu naši europarlamentarci u Briselu vrijedno prate napredak susjeda kroz različite odbore za praćenje pregovora, no zanimljivo je da baš nitko od 11 europarlamentaraca nije dospio u odbore koji prate Srbiju. O tome u studiju 4 razgovaramo sa našim zastupnicima u Europskom parlamentu. Na telefonu nas čeka gospođa Ruža Tomašić iz Hrvatske stranke prava Ante Starčević i Ivan Jakovčić iz IDS-a. Također nas čeka u Istri na telefonu. Evo, prvo pitanje za gospođu Tomašić. O čemu se zapravo radi? Zašto hrvatski eurozastupnici nisu u delegacijama za pregovore sa Srbijom koji prate napredak Srbije? Prvo dobro večer vama i gledateljima. Pa što se drugih zastupnika tiče ne znam, ali što se mene osobno tiče, ja sam zapravo više zainteresirana za trenutnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Ali to ne znači da kao zamjenska članica odbora za vanjsku politiku budno ne pratim što Srbija radi na putu prema Europskoj uniji. Moj stav, ja mislim da svi znaju moj stav, a to je da Srbija ne smije ući u Europsku uniju dok se ne riješi pitanje nestalih osoba, ratne odštete, povrata otetog kulturnog blaga, otvaranje udbini arhiva, te priznavanje manjinskih prava Hrvata u Srbiji u jednakom opsegu u kojem ih srpski narod konzumira u Hrvatskoj. Gospođo Tomašić, treba li se Hrvatska okretati regiji u onoj mjeri koliko to žele vladajući? Nikako, jer bili smo u toj regiji, nažalost, sve ove godine, vidjeli smo što nam je to donijelo 90. i 91. ta velika ljubav. Znači, mi se prvo moramo pobrinuti za Hrvatsku, za građane Republike Hrvatske, a isto tako i za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Dakle, nas je birao hrvatski narod, mi smo dužni tome hrvatskom narodu, a ne širiti nekakvu ljubav, kako oni kažu, u regionu. Jer to smo već iskusili, to nas je jako skupo koštalo. Aktualno ovih dana pitanje... Izvolite. Ako mogu dodati, gospođa Tomašić je prije spominjala Hrvate u Srbiji, spominjala je kulturno blago. Pa evo, ja želim podsjetiti da sam upravo ja zaslužan što je hrvatski jezik jedan od manjinskih jezika u Vojvodini, priznatih u Vojvođanskom parlamentu, to je moja zasluga i gospodina Čanka. Htio bih podsjetiti da sam pomogao da se vukovarsko blago pokaže gdje je i da se vrati u ovu zemlju, to sam ja napravio. Prema tome, ja ne širim nikakvu ljubav, ja samo širim razumijevanje, a to je velika razlika, moram reći. I upravo zato što mislim da je potrebno razumijevanje i da je dobro da naši susjedi imaju europske standarde, da je dobro za Srbiju, Bosnu i Hercegovinu jednoga dana, Crnu Goru, Albaniju, Makedoniju i Kosovo, da posebno zemlje članice Europske unije, to je dobro za Hrvatsku, to je dobro za naše gospodarstvo, to je dobro za našu državu, ali naravno oni moraju imati europske standarde i tek onda mogu postati i članice Europske unije. Evo, gospođo Tomašić. Samo da ja repliciram kratko, razumijevanje ne znači popuštanje. A mi smo do sad popuštali i ovo sve što ste rekli da ste napravili, to je u jako malim razmjerima. Dakle, puno toga još treba napraviti. Dobro, u svakom slučaju sve je to hvale vrijedno. Evo, posljednja inicijativa koja dolazi iz Europe, u koju se uključila Angela Merkel, je Jadransko-jonski autoput. Dakle, to je već jedan projekt koji dugovječan, nikako da se realizira. Kako gledate na ovo? Da li autocesta treba ta ići preko BiH? Ona na neki način zaobilazi Pelješki most i ambiciju Hrvatske da ima Pelješki most. Koji je vaš stav oko izgradnje Pelješkog mosta? Hoće li ovaj prijedlog usporiti tu realizaciju? Što se mene tiče, u svakoj situaciji ja inzistiram na suverenitetu Hrvatske države i tako i u ovom slučaju. Znači, autocesta do Dubrovnika jednostavno mora ići preko hrvatskog teritorija i mi moramo imati kontrolu nad njom, a ne da prometna povezanost Dubrovnika s Maticom ovisi o političkim odnosima i stabilnosti susjedne države, a nažalost znamo da je ta država sve samo nestabilna. A isto tako prometno povezivanje Dubrovnika s Maticom preko hrvatskog teritorija je apsolutni prioritet. A na koji će način to povezivanje biti izvedeno, to je manji problem. A moja je želja da prevagne ono rješenje koje je jeftinije, bolje za okoliš i ostvarivo u najkraćem mogućem roku, jer jug Hrvatske više
doista ne može čekati, a ja jako dobro o tome znam kako putujem, jer ja živim na otoku Korčuli i meni treba cijeli dan da dođem do Zagreba, onda drugi dan do Brisela i tako isto nazad. Dakle, gubim 2 dana u putu. Evo, gospodo, hvala na gostovanju u Studiju 4, bit će prilike za još razgovor o ovim temama. Hvala vam. Hvala na ugoštavanju, hvala lijepo i lijep pozdrav.